Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Vrijeme je za još jedan dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama i danas donosimo najvažnije vijesti s vašeg područja. Završena sanacija odlagališta otpada Klisa u Pitomači. Zahvaljujući više od 2 milijuna eura vrijednom projektu, trajno se zatvara i postaje zelena površina. U sjećanje na slatinskog branitelja Davora Šoplohera glasnici istine istrčali memorijalni maraton, povezali njegovu rodnu Seonu i posljednjemu počivalište u Slatini. Više od 15.000 Hrvata godišnje pogodi moždani udar, a oko 80.000 se bori s posljedicama te neurološke bolesti. A može se spriječiti. Prevencija je, ističu stručnjaci, ključna u smanjenju rizika od nastanka moždanog udara. Završena je sanacija odlagališta otpada Klisa u Pitomači. Ono je sada trajno zatvoreno i postaje zelena površina. Vijest o završetku radova koji su trajali 14 mjeseci općina je objavila na svojoj internetskoj stranici gdje navode da je provedenom sanacijom odlagališta neopasnog otpada ostvareno kvalitetnije i pogodnije društveno-ekonomsko okruženje time što pridonosi boljoj kvaliteti života na području općine Pitomača u skladu s pravilnikom o načinima i uvjetima odlaganja otpada, kategorijama i uvjetima rada za odlagalište otpada. Projekt sanacije su financiranje iz Europskog kohezijskog fonda u sklopu operativnog programa konkurentnosti i kohezija. Ukupna vrijednost radova iznosila je gotovo 2 milijuna i 200 tisuća eura, od čega je 85% stiglo iz Europskog fonda, 10% iz proračuna Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, dok je preostalih 5% financiran iz proračuna općine Pitomača. Podsjetimo, prije početka sanacije na odlagalištu su često izbijali požari koji su, među ostalim zbog tinjanja, utjecali i na kvalitetu zraka. Po šesti put u organizaciji udruge Glasnici istine istrčan je memorijalni maraton u sjećanje na Davora Šoplohera, ratnog zapovjednika jedinice za posebne namjene pri policijskoj postaji Slatina. Takozvana Šoploherova grupa bila je sastavljena isključivo od dragovoljaca koji su sudjelovali u brojnim akcijama na širem slatinskom području. Davor Šoploher je od posljedica karcinoma preminuo 19. travnja 1999. godine, a od tada njegovi suborci obilaze njegovo posljednje počivalište. Zadnjih nekoliko godina počast mu odaju i trčanjem 45 km dugog memorijalnog maratona. Suborci Davora Šoplohera nisu ga zaboravili niti 24 godine nakon njegove smrti. Iako se 1999. godine okupljaju na njegovom posljednjem počivalištu, zadnjih 6 godina trče i memorijalni maraton dug 45 km od njegove rodne Seone do Slatine. Njegov suborac Goran Draksler to čini redovito. Davor kao čovjek je donio veliki doprinos slatinskom kraju u Domovinskom ratu. I evo ovo sad šesti put što trčimo od njegove rodne kuće do njegovog vječnog počivališta, on je 99. preminuo. U biti preminuo je ovako, ali on živi u našim srcima. I što se tiče, ja sam se zavjetovao da ću god bude mogao ovoga od njegove kuće spajati, njegovu rodnu kuću sa njegovim počivalištem 19.4. Svi smo u dobrim odnosima, čak zadnji vikend u 5. mjesecu se sastajemo se već unazad 20 godina, podružimo se malo, tako, ono. A sve svake godine se sve manje. I što ja kažem, on je tu s našim srcima, on je gore na straži, on čeka nas da ga zamijenimo i to je to. Davor Šoploher bio je ratni zapovjednik jedinice za posebne namjene pri policijskoj postaji Slatina, a dragovoljci koje je oko sebe okupio 1991. godine sudjelovali su u brojnim akcijama na širem slatinskom području. U Slatini je upoznao i suprugu Cvijetu. Meni su znali reći, Davorovi dečki su njegova druga obitelj. Ja sam znala reći, nije druga. Oni su njemu prva zajedno sa mnom. I to je zapravo, i uvijek sam mi rekla, nemojte to zaboraviti nikada. On je zapravo sve svoje podredio dok je bio, da bude njima dobro, da ide prvi
a onda on iza njega, zato su ga svi cijenili i poštivali. Dolaskom u Slatinu, znači on je, počela su ta provociranja sa srpske strane i on je oformio jednu jedinicu, dobrovoljno smo se javili nas, mislim da nas je bilo 13 i kasnije smo dobili status jedinice za posebne namjene i onda smo mi išli u ta, gdje je bilo, znači to je bio 6. mjesec, onda gdje god bilo problem, mi smo išli kao ono. Početak, znači sami početak 1991. godine, znači provokacije srpske, mi smo išli te akcije i to. U studenom 1992. godine Davor je doživio tešku prometnu nezgodu, a od posljedica karcinoma preminuo je 19. travnja 1999. godine. Sve njegove zasluge u Domovinskom ratu do danas nisu zaboravljene. Nas 10-11, kao i svake godine, do cilj nam je na groblju gdje ćemo održati komemorativni skup, zapaliti lampione, prisjetiti se lika i djela Davora Šoplohera. Tamo nas naravno kao i svake godine dočekuju udovica Cvijeta Šoploher i obitelj pokojnog Davora, kao i suborci koji se od 1999. od kada je umro zbog zloćudne bolesti naš Davor svake godine okupljaju i oni su nam bili i motiv da tim dečkima dajemo podršku, potporu, kako cici, tako i njima. Ljudi nas zovu i nam je to drago, ali mogu vam reći da mi sve teže i teže ovoga, nosim te emocije, boš sam mislio sudionik isto. Teško mi to ono kad vidimo ljude, onda volim doći, malo i njima nekako lakše i to. A volimo doći da se to malo biđe, da se to ne zaboravi jednostavno, ništa drugo. Na mjestu njegovog posljednjeg počivališta u Slatini, nakon maratona održan je i komemorativni skup, gdje su se paljenjem svijeća Davora prisjetili članovi obitelji, suborci i brojni predstavnici braniteljskih udruga. Meni je jako, jako drago što ga nisu zaboravili, što se odazivaju svake godine, bez obzira kako je vrijeme. Koliko god je teško godišnjica 24. nije to malo, budem ponosna prvo na njega, što je bio takav čovjek kakav je bio, da ga svi poštuju i cijene, da ne kažem i ovi dečki, evo, održavaju. Meni ovo jako, jako puno znači. Davora se svi sjećaju kao mirnog i staloženog profesionalca, a trag koji je ostavio u lokalnoj povijesti za vrijeme Domovinskog rata ostao je neizbrisiv. Moždani udar među najčešćim je uzrocima smrti i ne bira životnu dob. Događa se kad se opskrba krvi u mozgu prekine, a stanice mozga zbog toga propadaju, odnosno umiru. Moždani udar može se dogoditi neočekivano i u bilo kojoj situaciji, a procjenjuje se da godišnje pogađa više od 15.000 Hrvata, te da se čak 80.000 osoba bori s posljedicama moždanog udara. Iako nerado priča o tom danu, Željka je hrabra zbog svih ostalih kojima bi se ovo moglo dogoditi. Doživjela je teški moždani udar, iako do tada potpuno zdrava. Došao je naglo, bez prethodne najave. Normalan radni dan, vrućina, jel? I samo mi je naveče pozlilo, išla sam kokoši zatvarati i osjetila sam da onak ne mogu ravno hodat. I zovem njega, on je mislio da zafrkavam. I još me vodi preko dvora, kaže, reče ljudi da si pijana. I onda smo je uveli unutra, ja sam je uveo i njoj se samo spavalo. I onda kad smo zvali hitnu, onda su nas oni vodili kroz to da ne smijemo da ona zaspi. Jer ona da je ušla u sobu, da je zaspala, vjerojatno bi umrla. Na sreću hitna dolazi brzo. Željka uz dijagnozu teškog moždanog udara ostaje u općoj bolnici Virovitica. Ne previše optimističan liječnik zbog ove dijagnoze, Branka priprema na ono najgore. Kad sam je doktor, baš konkretno doktor Radaković je bio na hitnoj, i onda me on zvao u sobu, pokazao slike, kad se to već znalo, ona je ležala kao mrtva. I doktor me zvao sa strane i rekao, kada vi ste spratnja, rekao da ja sam suprug i on je rekao, kaže, gledajte, situacija je jako teška, pokazao mi je gdje, šta, kako i kaže, gledajte, možete, mi ćemo probat otopiti taj, ne znam, nija ugrušak, ako to ne uspijemo, možete se pripremiti za najgore. Na sreću, crne prognoze nisu se ostvarile, a Željkin brzi oporavak i liječnicima je iznenađenje. Od ovog događaja je prošlo manje od godinu dana, ali u ovoj obitelji taj će se datum slaviti kao njen drugi rođendan. Uz neke promjene životnih navika, najveća promjena je zahvalnost za sve što dolazi. Željka danas živi gotovo normalnim životom. Prestala sam pušiti,
To je naravno veliki problem, jel? I hodam na traci. Baš nisam sportski tip za neke vježbe, ali tak trudim se pomalo i tako. No ne završe svi kao ova žena. Moždani udar je prvi uzrok invaliditeta i drugi uzrok smrtnosti u Hrvatskoj. Na neke faktore rizika kao što su dob, spol i genetsko nasljeđe nije moguće utjecati, ali na mnoge ističe struka moguće je djelovati i smanjiti njihov utjecaj na povišenje rizika nastanka moždanog udara. A najčešći faktori rizika su od onog što svako od nas može već ovog trenutka početi raditi fizička aktivnost. Kvalitetan san, prehrana, znači regulirati prehranu, to je isto velika tema. Od nekakvih, ajmo reći malo više zdravstvenih, medicinsko usmjerenih, to su povišeni krvni tlak. Mm-hmm. Isto ovog ljudi pitao koliko držati visoko tlak, odnosno koliko nisko, posavjetujte se sa svojim liječnikom, kao što ni previsoki tlak nije dobar, tako ni dobar ni preniski tlak. Uz sve to, stresan način života, povišen kolesterol u krvi te šećerna bolest dodatni su rizici za nastanak bolesti, koja u čak 46% slučajeva nastaje u najproduktivnijoj životnoj dobi, između 45. i 59. godine života. Loše regulirana šećerna bolest je izuzetno visok faktor rizika. Šećerna bolest ne boli, međutim oštećuje krvne žile koje onda dolazi do određenih promjena i sposobnost da čovjeka dovede u stanje u kojem nastupa i moždani udar. Procjenjuje se da godišnje moždani udar pogađa više od 15.000 Hrvata te da se čak 80.000 osoba bori s posljedicama te bolesti. Statistike su neumoljive. Svakih sat i 20 minuta u Hrvatskoj netko umre od moždanog udara, a više od 50% pacijenata u bolnicu dođe kad je prekasno. Prema posljednjim podacima Eurostata za 2019. godinu, Hrvatska je po stopi smrtnosti od cerebrovaskularnih bolesti na visokom 6. mjestu od ukupno 34 europske zemlje. Međutim, gotovo svi rizični faktori mogu se ukloniti promjenom životnih navika, odnosno prevencijom, s kojom je najbolje krenuti što ranije i smanjiti vlastiti rizik od moždanog udara. €50.000 izdvojila je ove godine općina Pitomača za projekte kulturnih udruga na svome području. Potpisani su ugovori s onima koji su zadovoljili na javnom natječaju za financiranje javnih potreba općine Pitomača u području kulture. Sredstva su dodijeljena KUD-u Petar Preradović iz Grabrovnice, KUD-u Marijan Pavleković Pajo iz Otrovanca, Hrvatskom pjevačkom i glazbenom društvu Sloga, Limenoj glazbi Pitomača, Likovnom klubu Duga, Udruzi žena Dinjevac, Udruzi žena Guščarice iz Grabrovnice, KUD-u Podravka i Starogradačkog Marofa, Udruzi čuvarice kulturne baštine iz Kladara, Glazbenom festivalu pjesme Podravine i Podravlja te Hrvatskom pjevačkom društvu Rodoljub iz Virovitice. Pogledajmo još i vremensku prognozu. Meteorolozi kažu da će sutra biti djelomice, a na jugu i istoku pretežno sunčano. Uz jači dnevni razvoj oblaka, popodnevni lokalni pljuskovi očekuju se uglavnom u gorju te u unutrašnjosti Istre i Dalmacije. Ujutro je na kopnu ponegdje moguća magla. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni, na Jadranu jugozapadni i sjeverozapadni, a ujutro će na sjevernom dijelu puhati i bura. Najniža jutarnja temperatura bit će od 3 do 8, na Jadranu od 8 do 13, a najviša dnevna većinom između 16 i 21 Celzijev stupanj. Biometeorološke prilike će biti povoljne u cijeloj zemlji. Vrijeme će povoljno djelovati na raspoloženje kod meteoropata i olakšavati podnošenje bolesti kroničnim bolesnicima. Mnogim ljudima će podržavati dobru koncentraciju, radni elan i učinak. Boravak na otvorenom bit će ugodan u sve duljem dijelu dana. U subotu će biti pretežno sunčano. U nedjelju je sa zapada izgledan porast na oblake, a krajem dana mjestimice već i kiša. U ponedjeljak promjenjivo, povremeno s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vjetar na kopnu uglavnom slab, u nedjelju ponegdje umjeren jugozapadni. Tijekom vikenda bit će toplije, a zatim je sljedeći tjedan izgledna niža dnevna temperatura.
bilo je to sve u današnjem dnevniku. Hvala što ste bili s nama. Budite ponovno i sutra u 18.30. Do tada, doviđenja.